A naš reporter Branimir Zekić je u Lavovu. Branimire, kakva je trenutna situacija u tom gradu nedaleko od ukrajinsko-poljske granice? Ana-Mari, situacija u Lavovu trenutno je mirna, međutim od ranog jutra krenule su sirene za uzbunu. Jedna se dogodila negdje oko 7:30, nešto prije 8 sati i vrlo brzo nakon toga uslijedila su ta 4 napada projektilima ruskih snaga. Najviše je nastradala jedna automehaničarska, odnosno autovulkanizerska radionica na toj lokaciji. Poginule su 4 osobe, najmlađi preminuli, imao je 30 godina. Mi smo se odmah uputili ondje. Svjedoci nam kažu da im se u prvi tren učinilo od siline udara da se radi o velikom potresu. Svjedočili smo i potresnim prizorima u kojima članovi obitelji čekaju da čuju što se dogodilo sa njihovim bližnjima neposredno uz tu automehaničarsku, odnosno vulkanizersku radionicu. Nalazi se i jedan hotel u koji su od početka invazije bili smješteni Ukrajinci sa istoka iz teže pogođenih krajeva koji su ovdje u Lavov došli tražiti sigurnije mjesto. Oni kažu u trenutku udara da su iz štokova izbijeni prozori. Nitko od tih ljudi u hotelu nije ozlijeđen, ali kažu da će im ostati trajne psihološke posljedice. Tokom dana, nakon samog napada, konferenciju za medije održali su gradonačelnik i regionalni vojni guverner. Oni kažu da je napad stigao iz smjera Kaspijskog mora. Kažu da se radi o barbarskom napadu, o genocidu, da Rusija ovime zapravo pokušava sve dijelove Ukrajine učiniti nesigurnima, da ni jedan građanin ove zemlje više se ne osjeća sigurno. Gradonačelnik Lavova upozorio je sve stanovnike da ne ignoriraju za zračnu opasnost. Mi smo proteklih dana mogli svjedočiti da ljudi ovdje ne silaze u skloništa na svaki znak uzbune. Međutim, ovo što se dogodilo danas sigurno će promijeniti situaciju. Ukrajinske vlasti kažu da ova 3 ostala napada u Lavovu da su bila na vojna skladišta, međutim da ondje nije bilo vojne opreme. Jedan od napada dogodio se u blizini glavne željezničke stanice u Lavovu, gdje su od početka invazije brojni ljudi, od kojih dio odlazi iz Lavova, dio dolazi iz istočnih područja. Nakon napada kratko je zaustavljen željeznički promet, međutim on se tokom dana normalizirao. Kad govorimo o ovom najtežem napadu u kojem su stradala 4 civila, postoji pretpostavka, a to su nam i rekli svjedoci koji su se ondje zatekli, da su Rusi možda gađali željezničku prugu i jedan željeznički depo koji se nalazi u blizini. Međutim, krstareća dalekometna raketa vjerojatno je u padu pogodila krivi cilj koji se nalazio u neposrednoj blizini. Svakako za stanovnike Lavova slijedi jedno teško razdoblje. Ako znamo da su mnogi u ovome dijelu Ukrajine tražili sigurnije mjesto, ovdje su u posljednjih mjesec dana nešto više prebačene i brojne strane ambasade i humanitarne organizacije, ali ovaj napad donio je novi strah i nemir među građane Lavova. Puno ti hvala na svim ovim informacijama. Bio je to Branimir Zekić uživo iz Lavova.